Pozdrav svima! Evo nas na kraju jednog field tripa u Dubrovniku gdje sam za Dubrovačku razvojnu agenciju održao seminar o content marketingu. Bilo je odlično, bilo je ludilo, žao mi je što nisam možda više dana došao u Dubrovnik, ali evo u ovome vlogu vidite kako je to zapravo izgledalo i kako izgleda cijela ta priča.